U predvorju Muzeja suvremene umjetnosti 12 izvođača u dva grupna i 4 solo autorska rada sa svojim su mentorima predstavili zanimljiv pristup izvedbenoj umjetnosti. Performing Academy program djeluje kroz teoretska predavanja i praktične vježbe. Izvedba je kruna dugogodišnjeg rada. Ovdje jesmo ipak u jednom hramu umjetnosti, pa je možda za razliku od drugih programa u gradu ovdje više fokus možda na konkretnim ljudima koji zaista konkretno žele ući u profesiju ili se u profesiji malo već, ili su već etablirani. Jedan od grupnih radova polaznika je i preludi za uredsku stolicu. Simboličnim repetitivnim pokretom izvođači pokazuju zamor uredskog posla koji prekidan maštom vodi u drugi zanimljiviji svijet. Prilika je to polaznicima za nov način pogleda na svoja zanimanja. Dobar je osjećaj nakon puno godina i mislim da na neki način mislim da je to bitno i za pedagoga. Da na neki način ostanemo i s ove strane, u bilo kojem dijelu je moguće. Radionica Glas i tijelo namijenjena je onima koji se žele baviti nekim oblikom javnog nastupa. Ne nužno glumom, već vještinom govorenja pred ljudima. Zanimalo me što sve mogu naučiti vezano za javni nastup, jer me zanima gluma, kazalište, film i sve što prati to. I htio sam jednostavno saznat kojim alatima se još mogu koristiti vezano za javni nastup. Sloboda i kreativnost u izražavanju kroz fizički pokret papovih tijela daje mogućnost istraživanja novih formi. Sinergija izvedbe i prostora bila je ovdje stvarna, a energija grupe svakako prelazi na posjetitelje Muzeja suvremene umjetnosti, kamo i pripada.